demografske mjere koje ciljaju baš upravo na promjenu u trendu prirodnog prirasta i ciljaju na same obitelji, primarno na obitelji zaposlenih roditelja. Ja ću sad ponoviti neke mjere koje mi već predlažemo od 2018. godine. Dio njih, od kad smo ih mi počeli predlagati, je čak i vlada implementirala i donesene su, ali većinom, nažalost, polovično. Od 2018. godine naglašavamo strašnu bitnost izmjene zakona o rodiljnim i roditeljskim potporama na način da sve majke ili očevi, kogod ostane na roditeljskom dopustu, za vrijeme prve godine života da imaju punu plaću. U ovom trenutku još uvijek je, nažalost, unatoč tome što su to deklarativno i ostali, nakon što smo mi rekli to implementirati, obećavali, za sada imamo samo do 6. mjeseca života djeteta punu plaću, nakon toga ona je limitirana na 995 €. Ono što isto tako vidimo jako bitnim, da minimalna naknada bude barem 550 €, u ovom trenutku je 309 €. Isto tako jako je bitno, jer se ne koristi roditeljski dopust do 3. godine života djeteta. Za sve one koji imaju na to pravo se nažalost ne iskorištava, jer je on premalen i ljudi se moraju, primorani su vratiti se na posao. Zbog toga smo predvidjeli mjeru da svaki taj dopust koji nije iskorišten, majke, očevi, bake, djedovi mogu primati, bake i djedovi kao sekundarni korisnici, mogu primati umjesto korištenja toga 309 € za pomoć pri nalaženju dadilje, pri pomoći u kućanskih poslova za sve one koji se vrate na